Poštovani gledatelji, srećan pozdrav, dobro nam došli u našu učionicu. U današnjoj emisiji upoznat ćete jednog mladog poduzetnika koji ima tek 19 godina i već ima svoje tri tvrtke. Kako mu je to uspjelo? Čime se on u stvari bavi? I može li biti i vaš uzor? Doznat ćete u današnjoj učionici. No na početku nešto više o jednom projektu. Naime, projekt PROMEHS je promocija mentalnog zdravlja u školama. Njime se ostvaruje suradnje riječkih i europskih stručnjaka te razvija sustavni okvir za poboljšanje mentalnog zdravlja maloljetnika. Vrijeme provedbe je 36 mjeseci, a sve o tom projektu znaju moje današnje prve gošće. S nama su Sanja Tatalović Vorkapić, voditeljica PROMEHS projekta za Hrvatsku. Ujedno je predstavnica učiteljskog fakulteta sveučilišta u Rijeci i upravnog odjela za odgoj i obrazovanje Primorsko-goranske županije. I s nama je Lana Golob, predstavnica odjela za odgoj školstvo grada Rijeke. Srećan pozdrav, dobro nam došle. Hvala. Hvala lijepo, hvala na pozivu. Prije svega treba reći kakav je to projekt PROMEHS, na osnovu čega je nastao ili kako ste se vi u njega uključili? Može, pa evo, ono što je važno za reći na početku, općenito zapravo znanstveno-istraživački rad učiteljskog fakulteta, a evo negdje u mojem temeljnom usmjerenju, jest vezan uz dobrobit djece i mladih, prvenstveno socioemocionalnu dobrobit, što je nekakav temeljni okvir zapravo i ovog istraživačkog projekta. Na tom tragu, znači vezano za socijalno-emocionalnu dobrobit djece, ali i psihološku otpornost, koji su danas nekakvi temeljni termini o kojima najčešće razgovaramo, jesu zapravo i temeljni istraživački fokusi kolegica s kojima sam se povezala zapravo iz Italije, sveučilišta u Milanu, preko njihovog laboratorija za razvojnu psihologiju, profesorica Ilarija Gracani i Valerija Cavioni. I u kontaktu zapravo sa njima je došlo do prijave ovog projekta. Riječ je o Erasmus K3 projektu koji zapravo je specifičan jer nije usmjeren samo na istraživanje i ovo o čemu ćemo kasnije govoriti vezano za izradu kurikuluma koji će biti namijenjen za promociju mentalnog zdravlja djece od 3. do 18. godine, već uključuje zapravo i tu reformu politika gdje su onda evo ga ključni ti predstavnici zapravo naše lokalne zajednice, pa evo ga u tom smislu je evo ga i kolegica koja je predstavnica grada zapravo uključena. Mogu se pitati koliko smo do sada znali o stanju mentalnom zdravlju djece, pogotovo te dobi? Odlično pitanje. Zapravo dosta toga se zna i suvremena istraživanja doista jesu napredna. Ono što je zapravo problem kreirati programe koji jesu znanstveno utemeljeni, za koje doista temeljem evaluacijskih istraživanja znamo. Evo ovaj program zbog kojeg dolazi do promjena kod djece, naravno pozitivnih promjena, i koji je onda sustavno implementiran u sve naše škole, dječje vrtiće, osnovne i srednje škole. E to je zapravo ono što mi nemamo. Dakle, škole imaju ponuđene programe, neki od njih su više ili manje uspješni. Dakle, svaka škola zapravo bira koji će program koristiti. Tu nekakva sustavnost zapravo što se tiče Primorsko-goranske županije, ali i cijele naše zemlje zapravo ne postoji. I tu je nekakav temeljni problem. Govorimo li tu i je li u tome i trening životnih vještina koji je tako prisutan je, da, u školama? On je zapravo najviše prisutan u školama i jedan od rijetkih programa koji ima neke evaluacijske studije i doista izrazito pozitivne i uspješne, ali evo ga, dakle na školama postoje škole koje možda određene školske godine ne koriste iz određenih razloga ni jedan od programa. To je doista program koji je vrlo uspješan i često se koristi. Ali kažem, nije u svakoj školi prisutan. Grad Rijeka je dakle osnivač dječjih vrtića, ali i osnovnih škola. Evo, što i na koji način biti grad će sudjelovati u ovom projektu? Pa evo, ono što je zapravo nama bio najveći poticaj za uključivanje u ovaj projekt je upravo što je kolegica rekla, ne postoji u Hrvatskoj sustavan pristup promociji i poboljšanju mentalnog zdravlja u vrtićima i školama. Kad obzir uzmemo činjenicu da oko 20% školske djece ima određenih teškoća s mentalnim zdravljem, a polovica tih teškoća se počinje manifestirati prije 14. godine života, prvi znak koji je već u predškolskoj dobi, mislim, to je nama bio jasan poticaj da se odmah uključimo jer se nešto treba napraviti. Mi sa učiteljskim fakultetom i naravno s vrtićima i školama imamo odličnu suradnju i zapravo sudjelovanje u ovom projektu je bio samo sljedeći korak te već dugogodišnje suradnje. Ovdje je više partnera uključeno u projekat. Spomenuli ste Italijane, ali imamo još i ostale zemlje. Milano je, dakle, oni su voditelji projekta. Pored voditelja uključeni su Rumunjska, Latvija, Grčka, Portugal, Malta i mi.
Evo ga, dakle, doista onako vrlo šaroliko. Istraživanja će biti provedena u svakoj zemlji osim u Malti. Sveučilište u Malti je inače zaduženo za sam tijek istraživanja, zapravo i obradu podataka, tako da oni neće sudjelovati direktno u istraživanju. Ali, dakle, studija je usmjerena, znači, na ovaj dio nekakve komparacije utvrđenih nalaza u različitim zemljama. Evo ga. Može biti li pojasniti koji su, dakle, glavni ciljevi projekta, što se žele u stvari dobiti? Zapravo, upravo iz tih glavnih ciljeva je vidljivo bogatstvo, odnosno vrijednost ovog projekta. Imali smo tu priliku povući više od 2 miliona eura za ostvarenje ciljeva koji su zacrtani projektom. A to upravo, ciljevi upravo idu u korist toj sveobuhvatnosti o kojoj smo govorili. Dakle, jedan od ciljeva je razvoj i implementacija kurikuluma zasnovanog upravo na dokazima, na rezultatima istraživanja. Ulagat će se u obrazovanje, u usavršavanje odgojno-obrazovnih radnika, oni su nam ključna skupina. Radit će se jako puno na poboljšanju mentalnog zdravlja ne samo djece, nego i odgojno-obrazovnih radnika i naravno na promociji općenito tematike mentalnog zdravlja. I evo, nadamo se da će to rezultirati implementacijom obrazovne politike na nacionalnoj i međunarodnoj razini. Uh-huh. Možda da pojasnimo ipak roditeljima, možda sad se pitaju što će to se raditi sa njihovom djecom, prije svega. Odgojno obrazovni djelatnici vjerojatno već znaju nešto o tome, ali evo, što će se s djecom raditi? Sam kurikulum zapravo, evo ga, temelji se na suvremenim konceptima socioemocionalnog učenja. Dakle, to je ono što uključuje na neki način, možemo reći, veliki dio razvoja emocionalne inteligencije. Prepoznavanje vlastitih emocija, prepoznavanje tuđih emocija. Dakle, ta nekakva svijest o sebi i o drugima, adekvatno donošenje odluka u životu, razvijanje psihološke otpornosti, samoregulacija emocije ponašanja. Evo ga, tako da taj jedan set sadržajno zapravo će obuhvatiti sve ovo što sam rekla, dakle, kroz različite radionice i vježbe. Kurikulum je namijenjen kroz različite priručnike za odgajatelje, učitelje i nastavnike koji će proći edukaciju, dakle, ali je vezan i za unapređenje njihovog, neke vježbe, njihovog mentalnog zdravlja i mentalnog zdravlja djece. To je dio koji će se provoditi kroz satove razrednika u školama, tako je zamišljeno. A naravno, vidjet ćemo i prijedlog odgojno-obrazovnih djelatnika. Možda će biti prijedlog drugačiji pa ćemo se prilagoditi. Ali određeni dio, što je zanimljivo i pokazalo se kroz, recimo, projekt Reskur koji je zaživio u vrtićima u našoj zemlji, zapravo da će biti uključeni roditelji na određeni način. Dakle, i oni će proći određenu edukaciju i moći će neke radionice i vježbe raditi u slobodno vrijeme sa svojim djecom kod kuće. Evo ga. Tako da zapravo svi će biti na određeni način uključeni u taj dio. Ako se ne varam, naveli ste da bi trebalo uključiti oko 350 djece? Tako je. Dakle, točnije, imamo 4 dobne skupine. Prva se odnosi na predškolsku djecu, zatim imamo djecu iz razredne nastave, onda iz predmetne nastave i djecu iz srednje škole 15 godina. Znači, 4 puta 350, negdje oko 1400 djece se nadamo da ćemo obuhvatiti sa istraživanjem. Znači, gdje bi prvo išla ta edukacija, implementacija kurikuluma, a onda naravno prema svim onim segmentima društvenih istraživanja zapravo nekakva provjera, evo ga, u kojoj mjeri zapravo taj cijeli program ima smisla, što treba mijenjati, kako i onda ove radna dugoročnoj implementaciji. Uh-huh. Jeste li više do sada imali nekakve naznake kako je stanje, pa da nešto već očekujete ili ciljano idete ka otkrivanju tih situacija ili ne? Ne. Znači, ono čemu će biti, dakle, istraživanje će obuhvatiti cijelu Primorsko-goransku županiju. Mi se nadamo što veći broj škola i vrtića, naravno ovisi o suradnji sa ravnateljima, tu se nadamo o velikom odazivu. Ali zapravo, evo, idemo na cijelu Primorsko-goransku županiju bez biranja, dakle, ili selekcioniranja škola i vrtića. Mm-hmm. Na koji način ćete odabrati, evo, ko će pristupiti u istraživanje? Ići ćemo prema svima. Znači, idemo prema svima. Znači, ko prihvati ili? Tako je, tako je. Jer zapravo sudjelovanje u istraživanju je dobrovoljno, tako da nadamo se da će biti motivirani, jer zapravo ova edukacija je jedna dobrobit. Dakle, učiti nešto novo i za sebe i za djecu, odnosno za učenike. Mislim da će tu svi vidjeti benefit u toj edukaciji. Evo ga. Možemo li onda sad reći u kojoj smo sada fazi projekta? Što se tiče samo projekta, znači, on je krenuo 14.2. prošle godine i evo ga, prošla nam je godina dana. To je pripremna godina. Uvijek je u projektima prva godina pripremna. Kroz, evo ga, 4 do sada radna sastanka, svaki put o različitoj drugoj zemlji. Sada smo u fazi cjelokupnog materijala, prikupljenja setova skala zapravo i izrade priručnika. Dakle, oni su cijelim putem bili izrađivani do sada. Oni su sad u postupku recenzije i spremne zapravo za tisak. I nakon toga, evo ga, sad krećemo
upravo zapravo, tako da je dobra i ova emisija, prema ravnateljima, školama, oni početni prvi razgovori, upoznavanje sa projektom, senzibiliziranje javnosti na cijelu ovu tematiku, jel, a nakon toga nadamo se onda početak istraživanja u rujnu. U rujnu, dakle sa početkom nove školske godine. Kakva nam je i situacija ili što još možemo najaviti, možda neovisno o projektu, ali možda upravo što se tiče grada, a vezano za odgoj u našem gradu. Pa evo, mi smo ove godine prvi puta ćemo dodijeliti nagradu Ambasadori odgoja i obrazovanja za individualni doprinos odgojno-obrazovnih radnika iz predškolskih i osnovnoškolskih ustanova sustava odgoja i obrazovanja. Zaprimili smo prijave, taj proces je završen. Prijave radnika su zaista izrazito kvalitetne i povjerenstvo će sigurno imati jako težak posao pri odabiru. Što nam je zapravo jako drago bilo vidjeti i čitati o svim tim izrazito zanimljivim aktivnostima koje se provode u školama. Bićete pozvani na ceremoniju, na događanje kojima će se nagrade dodijeliti. Nadamo se da ćete se odazvati i da ćemo tim događanjem isto barem na jedan kratak vremenski period vratiti fokus javnosti na obrazovanje. Koje je itekako važno. Evo i nadamo se da će to tako i biti. Želimo puno uspjeha u ovom projektu. Pratit ćemo situaciju. I evo, nadam se da ćete doći i po završetku ovdje reći u stvari što ste napravili i što je nama izuzetno interesantno čuti. Hvala vam lijepo onda za ovaj vaš dolazak. Hvala lijepo.